Fudbaleri Tuzla Citya sutra na stadionu Tušan od 15. sati igraju za ostalu utakmicu iz drugog kola Premier lige Bosne i Hercegovine protiv Zrinjskog. U najgore mogućem momentu za ekipu trenera Milenka Bošnjakovića dolazi duel sa aktuelnim prvakom. Kako je Bošnjaković istakao na preskonferenciji, u klubu su svjesni situacije u kojoj se nalazi nakon 5 poraza u 7 odigranih susreta. Smatra da je njegov tim u većini tih utakmica igrao dobro, ali da nažalost te igre nisu pratili rezultati. Protiv Zrinjskog će svi igrači pokušati pružiti svoj maksimum i nada se da mogu do pozitivnog rezultata. Nas čeka sutra utakmica sa aktualnim prvakom Bosne i Hercegovine. Sami znamo što znači Zrinjski posljednje 2-3 sezone u bosansko-hercegovačkom futbolu. Jedna vrlo teška, vrlo zahtjevna utakmica. Dolazi nam u nezgodno vrijeme posle izuzetno teške, izuzetno zahtjevne fizičke utakmice kroz onu vodu na Tušnju sa ekipom borca, ali i oni su imali dvije izuzetno teške utakmice za sebe, tako da ćemo u tom pogledu biti ravnopravni. Imaju širi roster od nas, tako da će njima to malo biti lakšije nego nama. Fudbaler Tuzla Citya Tino Sven Sušić se nada da će uspjeti protiv najbolje ekipe u ligi iskoristiti njihov eventualni umor, s obzirom da Zrinjski dolazi nakon dvije teške utakmice u kojima je poslije preokreta došao do pobjeda. Znamo šta nas čeka sutra. Dolazi nam najbolji momentalno klub u državi i znamo da će biti teška utakmica, da moramo biti 200% spremni i ući u utakmicu od prve minute. Tako isto je, on nama dolazi nakon dvije jako teške utakmice gdje su oba puta preokrenuli rezultat. Teško je teško igrati Europu i prvenstvo, tako da vjerovatno kod njih isto ima i umora i mislim da moramo to iskoristiti na najbolji mogući način. Mi smo svi spremni i znamo da nismo krenuli prvenstvo kako smo očekivali, ali imamo dobru ekipu, dobre igrače, tako da mislim da možemo napraviti jedan dobar rezultat. U sutrašnjoj utakmici u stručnom štabu Tuzla Citya neće moći računati na povrijeđenog Faruka Bihorca i zbog žutih kartona suspendovanog Mirzu Delmiješca. U tim se nakon povrede vraća Huso Karjašević. Sutra će se odigrati još jedna zaostala utakmica, riječ o susretu iz prvog prvenstvenog kola Široki Brijeg Borac, koji je na programu od 18:30.